Za kulturu da je identitet jednog naroda, pa i ovog područja. Spojili ste nekako umjetnost, kulturu, šport, sve u jedno. Mladi se uključuju u taj vid društvene djelatnosti. Pa zaista, kad vidite koliko ima u nas sportskih i kulturnih udruga, zaista je to na jednoj zavidnoj razini. Samo je prava šteta što nemamo toliko znatnih sredstava ili više sredstava gdje svi traže nešto da im se pomogne i pogura. Veliko je bogatstvo kad imamo recimo više od 1000 djece u našoj osnovnoj školi zajedno sa područnim školama. Naravno da ta djeca i ta mladost treba imati sadržaj, treba imati nešto gdje će se zabaviti, gdje će koristiti svoje vrijeme, gdje će razvijati svoje talente, gdje će imati priliku se dokazivati i daje Bože u nečemu i napredovati, poglavito u tom sportskom duhu. Rukomet, košarka, nogomet, nositelji su svih tih sportskih aktivnosti na području grada Trilja. Naravno, prate ih i ovi manje popularni sportovi. Tako da, što se tiče sporta, tu mogu biti zadovoljan. Grad Trilj nastoji poboljšati sportsku infrastrukturu gradnjom novih sportskih igrališta. Evo, upravo ovih dana završavamo jedno takvo igralište na Vedrinama, vrijedno gotovo pola miliona kuna, igralište za mali nogomet sa popratnim sadržajima, to su dva boćališta u jednom prirodnom ambijentu, dakle uz rijeku Rudu. Do proljeća ćemo ga još više oplemeniti za male uzraste, za djecu. A želja je gradu, to jest svim mjestima, 22 naselja, priskrbiti osnovni sadržaj za svu djecu i za sve mlade, a to je da svako mjesto mora imati igralište sa sadržajima za mlade. Gospodin Šipić, vaše povijesne knjige vrijedno kazuju višestoljetnu tradiciju robno-stočnog sajma povodom blagdana Svetog Mihovila. On je na jedan način suidentitet ovog grada. Točno, evo, možemo reći na žalost ili na sreću što je još uvijek donekle živ, ali na žalost nije to više ono što je nekada bilo. Naša priča o Centru agropoduzetništva je vezana i uz tu priču. Mi ćemo u narednim godinama nastojati što više potaknuti. Dakle, da se vrati stočarstvo, da se vrate tradicijske vrijednosti, da se vrate one rukotvorine, da se vrati ono što je nekada resilo taj stočni i drugi sajam koji je, dakle, uvijek prvog dana proslave Svetog Mihovila bio itekakav mamac, ne samo za cetinski kraj i ljude iz ovog podneblja, nego je on bio i šire. Jedino mi je žao što stočni sajam nije ono što je nekada bio. Ali evo i na nama je da pokušamo izazvati ljude i OPG-ove i privatnike da... Ako bi vratili staru vrijednost i sjaj. Ako bi vratili taj stari sjaj ili približno onom što je nekada bilo, a danas se sjećamo kroz uspomene, mnoge slike svjedoče od prije 100 godina i više kako je to izgledalo. More krava, more svih drugih, sve druge stoke je bilo, pa i u ovom dijelu gdje mi sada stojimo. Da. I za kraj vas lijepo molim, kao čelni čovjek malog gradića na Cetini, svima koji će dohrliti u vaš grad ovaj tjedan, što mi mogli poručiti? Pa gledajte, zasigurno u kalendaru je svake godine zapisano ova dva dana. Mnoge ljude ne treba niti pozivati, već znaju da u Trilju će biti sadržaja, da će se imati što vidjeti. Tako da evo ja, kako ste sami rekli, na tom tragu pozivam sve ljude dobre volje, ne samo Cetinjane i ovaj naš puk ovdje, nego i šire, da dođe, da vide, da osjete taj dah domaćinskog pravog odnosa kojeg mi Triljani i Cetinjani ovdje gajimo, tog pravog ljudskog, toplog, prijateljskog pristupa. Tako da ja vjerujem da će svi naći na tim štandovima obilasku, dugoj šetnji dolje gore, nešto za sebe, pa i ovom zabavnom dijelu gdje sutra navečer ćemo imati malo i zabave i koncert našeg Mate Bulića, tako da ćemo malo dati tog pravog daha, veselja, sve u susret blagdanu našeg Svetog Mihovila Arkanđela. U tom duhu ja želim svima čestitati ovaj blagdan, posebno svojim sugrađankama i sugrađanima, i zaželjeti im mnogo zdravlja uz blagoslov Svetog Mihovila, a sve da budu dobri domaćini svim ljudima koji će ih ovih dana pohoditi.